Poštovani gledatelji, ja sam Mirjam Petretić i gledate vijesti Mreže TV. Na aktualnom satu 6. sjednice Skupštine Zagrebačke županije vijećnici su županu i pročelnicima upravnih odjela postavili neuobičajeno puno pitanja, njih čak 18, a među njima ističu se ona o besplatnim udžbenicima za osnovnoškolce i jednokratnoj pomoći za novorođenčad. Što se događa s financijskim sredstvima, odnosno 12 milijuna kuna osiguranih u županijskom proračunu za besplatne udžbenike učenicima osnovnih škola na području Zagrebačke županije i hoće li ta sredstva biti proslijeđena jedinicama lokalne samouprave i školama do početka iduće školske godine? Glasilo je pitanje kojim je otvoren aktualni sat sjednice Skupštine Zagrebačke županije. Što se u tom pravcu napravilo od popratnih dokumenata i prijedloga, odnosno sporazuma, prema jedinicama lokalne samouprave, školama ili osnivačima? Vjerujem da tu ima nekoliko interesantnih pitanja na koje bismo trebali odgovore. Dakle, kada će se krenuti operativno s realizacijom tog projekta? Koliko će zapravo novaca biti na raspolaganju roditeljima, odnosno učenicima osnovnih škola? Prema riječima pročelnice nadležnog odjela, za svakog učenika u županiji bit će isplaćena paušalna naknada u iznosu od 470 kuna. Ono što nam predstoji jest potpisivanje sporazuma sa jedinicama lokalne samouprave za one škole kojima su gradovi osnivači, prvenstveno je to Zaprešić, Velika Gorica, Samobor i Vrbovec, odnosno tripartitni ugovor Zagrebačka županija, jedinica lokalne samouprave i osnovne škole u onim sredinama u kojima je Zagrebačka županija osnivač. Radit će se o javnoj nabavi koja će biti prepuštena na velikim gradovima. Zastupnicu HSS-a Šteficu Kamenarić-Filipović zanimalo je provodi li se i na koji način program jednokratne novčane pomoći za novorođeno dijete. Kako je u svom odgovoru istaknula pročelnica Čuljak, posljednjim izmjenama i dopunama akcijskog plana u socijalnoj skrbi ispunjeni su uvjeti za donošenje odluke o kriterijima i mjerilima za ostvarivanje prava na navedenu pomoć, a potpisom župana ona je na snagu stupila 23. ožujka. U periodu od 23. ožujka do evo negdje polovice pristiglo je oko 300 zahtjeva za ostvarivanje toga prava i pola od toga je riješeno, a pola je još u postupku, s tim da ovim putem napominjem da se dosta ljudi javlja iz grada Zagreba i miješaju to nadležnost Zagrebačke županije i grada Zagreba. Pravo podnošenja ima jedan od roditelja, samohrani roditelj, posvojitelj ili roditelj iz jednoroditeljske obitelji. Zahtjev se podnosi u roku od 4 mjeseca, a najkasnije do 10. siječnja, objasnila je pročelnica, dodavši kako u županiji u narednom periodu očekuju povećan broj zahtjeva. Počeli su radovi na energetskoj obnovi i druge osnovne škole Bjelovar. Projekt koji se provodi s ciljem uštede energenata za više od 50% vrijedan je 4 milijuna kuna, a većinom se sufinancira sredstvima iz europskih fondova. Više od 4 milijuna kuna uložit će se u energetsku obnovu Bjelovarske druge osnovne škole. Nova ovojnica i radovi u učionicama trebale bi potrajati sve do rujna, a očekivanja su kako će nakon obnove efikasnost biti veća od 50%. Standard će nam se zaista jako povećati. Radi se o radovima koji nikad u ovakvom opsegu nisu napravljeni, niti tako veliki zahvati na zgradi druge osnovne škole u Bjelovaru. I što je najvažnije, naši se učenici iznimno vesele. Nema nikakvih problema, baš smo jučer na sjednici komentirali kako smo iznimno zadovoljni s izvođačima. Sve se odvija posve normalno. Ponekad ima malo buke, ali to brzo prođe, zaista imamo jako lijepu suradnju s njima i sve teče u najboljem redu. Ovo je projekt koji je apliciran bio na Ministarstvo regionalnog razvoja. Ono što je karakteristično za ovaj projekt je upravo velika vrijednost koju mi dobijamo u smislu prihvatljivih troškova koje su nam je priznalo Ministarstvo regionalnog razvoja. Dakle, od tih 4 milijuna i 70 tisuća kuna, 76% ćemo dobiti upravo iz ministarstva. Dakle, sve skupa 20 i nešto posto će biti sa udio od grada Bjelovara, odnosno iznos 960 tisuća kuna. Ovo je samo jedan od niza aktivnih projekata na području grada, dodao je gradonačelnik Hrebak.
Uskoro će krenuti i 4 milijuna kuna vrijedna obnova matičnog objekta gradskog vrtića na Matoševom trgu. Ono što evo mogu već sada najaviti da su nam prvu fazu prošli i projekti koje, dakle, naša tijekom našeg mandata koje smo mi osmislili, dakle, 6 projekata u Fondu za energetsku učinkovitost, gdje ćemo 6 objekata, odnosno 5 škola područnih, dakle, na selima koja praktički nisu dirana nekoliko desetaka godina, isto tako obnoviti, plus u radničkom naselju sadašnja zgrada mjesnog odbora, odnosno dječji vrtić. Fondu za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost grad Bjelovar kandidirat će još niz projekata, od kojih su najzvučniji zasigurno obnova dvorane europskih prvaka i 4. osnovne škole. U naredne 2 godine tako je plan obnoviti ukupno 14 objekata, a investicije bi trebale doseći 25 milijuna kuna. Sisačko-moslavački župan Ivo Žinić u sjedištu županije ugostio je predstavnike županijske vatrogasne zajednice. Prigoda je bila obilježavanje Dana nebeskog zaštitnika svih vatrogasaca Svetog Florijana. Na području Sisačko-moslavačke županije više je od 140 vatrogasnih društava, od toga 136 dobrovoljnih. Lani su imali 1329 požara i tehničkih intervencija, gdje je bilo ukupno uključeno oko 3835 vatrogasaca, korišteno je 1600 puta su korištena vozila i utrošeno je oko 16.000 radnih sati. Vatrogasci na području županije raspolažu sa 312 vozila, no punih 25 godina, otkako postoji županijska vatrogasna zajednica, nisu dobili ni jednu cisternu iz robnih zaliha za opskrbu pitkom vodom. Tako da smo i sad u problemima što se tiče tog dijela, kad nam dođu poplave i bilo kakve elementarne nepogode. Uloga vatrogasaca potvrđena je i njihovim sudjelovanjem u ovogodišnjoj obrani od poplava. Govori o tome i podatak kako je u nju bilo uključeno preko 3000 vatrogasaca sa 40.000 radnih sati. Vatrogasci u svim dosadašnjim aktivnostima bili su uvijek najspremniji, pa evo i u zadnjim tim aktivnostima doista pokazujete tu veliku spremnost, a da bi mogli biti spremni, naravno, potrebno je i puno toga, potrebno je sredstava, potrebno je opreme, ali potrebno je i vašeg angažmana na usavršavanju, na dobivanju određenih novih znanja, ali i svakako podmlađivanju i educiranju. Vatrogastvo županija podupire iz svog proračuna. Ovog trena na raspolaganju vatrogasnoj zajednici je 1.250.000 kuna. Dakle, to su malo i veća sredstva nek su bila i proteklih godina, ali evo, potrudit ćemo se i možda nekim drugim lobiranjima da još kvalitetnije opremimo vas, naša dobrovoljna vatrogasna društva, na način evo da se dobije i potrebna oprema koja neće biti financirana samo iz sredstava županije, nego evo iz države, iz državnog proračuna, iz robnih rezervi. Inače, na području Sisačko-moslavačke županije velika vatrogasna obitelj okuplja preko 11.000 vatrogasaca, što je više od 7% stanovništva županije. U povodu Nacionalnog dana osoba s cerebralnom paralizom u Novom Jelkovcu u Zagrebu otvoren je Centar za neovisno življenje osoba s invaliditetom. Otvorenje hvalevrijednog centra s nestrpljenjem su dočekale osobe koje će taj centar koristiti, ali i njihovi skrbnici. Da bi se omogućili uvjeti za dostojanstven i kvalitetan život te socijalnu uključenost osoba s cerebralnom i dječjom paralizom, otvoren je Centar za neovisno življenje osoba s invaliditetom u Novom Jelkovcu. Novi suvremeni prostor centra opremljen je senzornom tesnu sobom za najmlađe. Da, smo došli do jednog polu ostvarenja cilja, odnosno otvoren dnevni boravak za naše korisnike za istočni dio grada, gdje će oni provoditi vrijeme, svoje aktivnosti i da se maknu od kuće, da budu socijalizirani i da ipak ovoga žive nekakav normalan život. Pohvaljujemo inicijativu da se ostvore prostori za osobe oboljele
od cerebralne paralize i da se zapravo osigura mogućnost da im se pruži prilika da se uključe u aktivnosti koje će pridonijeti svakako njihovom lakšem budućem možda uključivanju tržište rada ili nekim drugim oblicima koji zapravo su sukladni njihovim preostalim sposobnostima da mogu biti aktivni u društvu. Simbolično, centar je otvoren upravo na Nacionalni dan osoba s cerebralnom paralizom. U ostvarenju ovog projekta financijski je pomogao grad Zagreb. U centar je uloženo oko 2,5 milijuna kuna, no ovaj je prostor samo dio projekta namijenjenog osobama s invaliditetom. To što se danas nalazimo ovdje je zapravo pred sve nas u gradu Zagrebu, ali i za cijelu Republiku Hrvatsku, stavlja daljnje zadatke. I oko stambenih zajednica, ne samo za osobe sa cerebralnom paralizom i drugim osobama u invalidskim kolicima, nego za različite dijagnoze zapravo za sve osobe s invaliditetom. Mislim da dovoljno sam po sebi govori podatak da preko 11% u općoj populaciji stanovnika Republike Hrvatske, time i grada Zagreba, ima neki oblik invaliditeta. Znači, s invaliditetom se susreće svatko od nas, svaki dan. Neko osobno ima invaliditet, a neko u svojoj bližoj ili daljnjoj okolini. Uloženo je 10 milijuna kuna. Tih 10 milijuna kuna podrazumijeva uređenje ovog prostora, još jednog prostora za udrugu distrofičara, tri stana koja su dodijeljena i projekat Dnevni boravak i Centra za pružanje usluga u zajednici Novi Jelkovec, koja je ustanova osnovana krajem 2017. godine. Tijekom ove godine mora profunkcionirati to nova ustanova koja će biti u nadležnosti grada Zagreba. Iako je ovaj centar tek drugi takav prostor namijenjen osobama s cerebralnom paralizom, iz grada naglašavaju da će u novim stambenim naseljima poput Pobrežja pronaći mjesto za takve stambene zajednice, ne samo za osobe s ovom bolešću, već i za one s drugim oblicima invaliditeta. Izaslanstvo Vladimirske oblasti Ruske federacije, predvođeno guvernerkom Svjetlanom Orlovom, posjetilo je Zagreb. Gospodarska i kulturna suradnja između Zagreba i Vladimirske oblasti bile su najznačajnije teme susreta koji je održan u Palači Dverce. Grad Zagreb posjetilo izaslanstvo Vladimirske oblasti Ruske federacije, predvođeno guvernerkom Svjetlanom Orlovom. Sastanku je prisustvovao i veleposlanik Ruske federacije. Koliko je značajan bio ovaj posjet Zagrebu, objasnila je zamjenica gradonačelnika. Nadamo se da će ovaj susret, možda danas prvi, uroditi i jednom gospodarskom i kulturnom suradnjom između grada Zagreba kao županije i Vladimirske oblasti. Pavičić-Vukičević istaknula je koliko bi od velike koristi bio međusobni posjet mladih jer bi naučili jezik, običaje, kulturu. Dogovorili smo jedan međusobni posjet zagrebačke i djece iz Vladimirske gubernije kako bi se upoznavanjem ljudi, kultura i običaja približili jedni drugima, da bi se bolje razumjeli i da bi u jednom globalnom svijetu živjeli u miru i doista kvalitetno, kako to i priliči 21. stoljeću. Guvernerka je napomenula koliko Rusi vole Hrvatsku i koliko je za nju važno da se mladi međusobno zbliže. No, ja htjela poblagodariti svodnje i zamjestitelja. Naše izaslanstvo je prvi puta u 10 godina u Republici Hrvatskoj, a to je za nas izuzetno važno zato što Rusi vole Hrvatsku i često dolaze ovdje na odmor. Mi smo se dotaknuli cijelog niza tema i područja u kojem bismo mogli surađivati, a to se tiče i razmjene mladih grupa. Dakle, ruska djeca bi mogla doći u Hrvatsku, a Hrvatska u Rusku federaciju. Kako na mladima ostaje svijet i budućnost, zasigurno će kad se otvori mogućnost za međusobni posjet, mladi iz Lijepe naše posjetiti Rusku federaciju i vratiti se s bogatim iskustvom. Slijedi pregled kratkih vijesti. Prvi čovjek Zagreba sastao se sa arhijepiskopom orhidskog i makedonskog gospodina Stefana, poglavara Makedonske pravoslavne crkve. Poznato je da grad Zagreb svjedoči multikulturalnost, multietičnost i multikonfesionalnost, od kojega mogu učiti moje kolege iz sa puno dulje demokratske tranzicije iz Europe. Dokaz tome je i makedonski pravoslavni hram koji gradimo u Zagrebu, koji smo zajedno započeli i koji ćemo zajedno uskoro i završiti.
Izaslanstvo Makedonske pravoslavne crkve dugo je godina provodilo crkvene obrede na Kaptolu, te će sada nakon dugo vremena dobiti svoje mjesto na Knežiji gdje se trenutno gradi hram. Prošli sam tjedan bio u Dortmundu gdje je Makedonska pravoslavna crkva položila kamen temeljac buduće pravoslavne crkve. Na povratku sam odlučio posjetiti Zagreb i crkvu koja se gradi na Knežiji, čijem sam postavljanju kamena temeljca također prisustvovao. Arhijepiskop je naglasio kako mu je posebna želja bila da se susretne s gradonačelnikom Milanom Bandićem i zahvali mu za sve što grad Zagreb čini za Makedonce i makedonsku vjersku zajednicu. Također je zahvalio i Katoličkoj crkvi na potpori i prostoru koji Makedonskoj pravoslavnoj crkvi daje na korištenje da može služiti svoje bogoslužje dok se ne završi hram. Talentirana Kutinčanka Inga Potnar, učenica 5. razreda osnovne škole te 4. razreda glazbene škole u Kutini, održala je svoj prvi samostalni koncert. Na svom prvom samostalnom koncertu ću se predstaviti prvo sa programom kojim sam svirala na natjecanjima i još dodatnim programom koji sam navježbala. Ima dosta koncerta od Baha i još raznih izvođača puno. Ova vrsna glazbenica koja je prisutnu publiku u Kutinskom domu kulture oduševila svojim izvedbama na violini, ali i pjevanjem, na koncertu je imala i goste. Na mom koncertu sudjelovat će profesorica Lorena Alpeza, profesor Bernard Štancel na klaviru, profesor Tomislav Horvat na gitari, Matija Dragojlović na gitari, profesorica Valentina na violi, profesor Fran na violončelu. Na Inginom prvom samostalnom koncertu našlo se još gostiju koju su upotpunili tu glazbenu večer. Bila je to prava prilika da se vidi kakav glazbeni talent ima Kutina. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća u Sisačkom parku doktora Franje Tuđmana podno spomenika podignutog u čast antifašističkim borcima obilježen je Dan oslobođenja Siska 5. svibnja 1945. Ujedno je obilježena i 73. obljetnica pobjede nad fašizmom. Uz glazbu Sisačke građansko-željezničarske limene glazbe obilježavajući Dan oslobođenja Siska od fašizma, brojna izaslanstva, predvođena izaslanstvom grada Siska, na čelu s gradonačelnicom, položila su vijence i zapalila svijeće kod spomenika podignutog u čast antifašističkim borcima u središtu Siska. Naime, prije 73 godine, 5. svibnja, u Sisak su ušle jedinice 45. srpske udarne divizije. Iako je to puno godina prošlo od kada se grad Sisak obranio od fašista i iako smo izuzetno ponosni što je Sisak oslobođen, dakle 5.5. i prije Zagreba i prije službenog dana oslobođenja Europe, svjedočimo nažalost i danas u 2018. pojavama gdje neki ljudi pokušavaju osporiti danas ljudima pravo na opredjeljenost, bilo nacionalnu opredjeljenost, bilo opredjeljenost šta će im djeca čitati u školama, iz kojih udžbenika će učiti, pravo na raspolaganje vlastitim tijelom. Dakle, sve su to neki oblici osporavanja ljudskih sloboda, da neke vrste fašizama koje se polako u moderno društvo upliću u naš život i protiv kojih se i danas moramo naravno odlučno boriti, jednako kako su oni doslovno 45. istjerali fašiste iz naše domovine. Te 1945. kada je oslobođen od fašizma, Sisak je imao tek 8.000 stanovnika, a veći dio grada bio je razrušen. Današnji Sisak tekovine antifašizma ne zaboravlja, jer čuvaju ga mlade generacije, ističe gradonačelnica. Drago mi je da se građani okupe svake godine u velikom broju, drago mi je da Siščani prepoznaju taj datum kao značajan i to mi daje, dakle, za nadu kada vidim ove mlade danas da ipak taj duh borbe protiv ugnjetavanja, borbe za slobodu, za solidarnost, za ravnopravnost svih bez obzira na bilo koju pripadnost daje mi optimizam. Podsjetimo i kako su se za oslobođenje Siska vodile snažne borbe. Područje grada imalo je ne samo industrijski potencijal, već ga je obilježio i geografski položaj, budući da se Sisak nalazio na važnim prometnicama, te su u gradu bile smještene jake neprijateljske snage. Oslobođenje grada završeno je kasno u noći 5. svibnja 1945. U Zaboku su dodijeljena priznanja za pobjednike natječaja za izbor najboljih volontera u Krapinsko-zagorskoj županiji. Taj natječaj provodi se 3. godinu zaredom u kategorijama za mlade od 15 do 30 godina, za odrasle od 31 godine nadalje, te za volontersku akciju godine.
Bogatstvo Krapinsko-zagorske županije su ljudi koji rade u raznim udrugama i nesebično daju svoje vrijeme za dobrobit zajednice. Kako bi im se na barem neki način odužili, Krapinsko-zagorska županija već treću godinu dodjeljuje priznanja najboljim volonterkama, volonterima te najboljoj akciji. Vidite da imamo ljudi koji su 500-600 sati godišnje odvoje za takve stvari i to nije mala stvar. Pogotovo danas kada ljudi trče isključivo za novcem, kad se gleda onaj koji je najbogatiji, da je taj zapravo najbolji, najuspješniji, a često to nije. Među mladim volonterima posebno se istaknula članica društva Naša djeca iz Zaboka, koja se u svoje studentske obveze stigne baviti volontiranjem. Na volontiranje me navodi prvo to da pomognem drugima, da napravim nešto dobro za zajednicu u kojoj živim, ali naravno i uvijek steknemo neke nove prijatelje, neka nova iskustva i uvijek se dobro zabavimo. A ne znam sad točno koliko vremena mi oduzima, ali zapravo niti ne brojim to zato što toliko uživam u tome da zapravo niti ne brojim, niti računam. Jedan od najstarijih volontera dolazi iz Pregrade i djeluje u akcijama Društva Crvenog križa Pregrada, ali i u Klubu liječenih alkoholičara. Sudjelovao sam u svim akcijama Crvenog križa kaj se tiče u Pregradi, bilo kaj je trebalo raditi i to je još od rane mladosti. Ja sam uvijek, mislim, tak sam u sebi donesao zaključak da treba pomagati ljudima i to me držalo od mladosti i nikad mi nije bilo teško bilo kaj ići raditi. Najboljom volonterskom akcijom proglašena je akcija Društva Naša djeca iz Zaboka kojom su oslikali kante za otpad na zabočkim ulicama. Društvo Naša djeca prošle godine na inicijativu upravo djece, što je jako važno jer mi promoviramo aktivnu dječju participaciju, aktivno dječje sudjelovanje u zajednici, pokrenulo je volontersku akciju Kante Kularice, odnosno djeca su predložila na Dječjem gradskom vijeću da bi oni htjeli uljepšati svoj grad. Ideja koja se pojavila u županiji je da se ovim ljudima koji sebe daju nesebično za dobrobit zajednice sljedeće godine organizira jedan koncert i cjelodnevno druženje kako bi se svima njima barem malo vratilo za njihov rad. U Popovači je u tijeku tradicionalna manifestacija Proljeće u Popovači. Riječ je o kulturno-zabavnoj manifestaciji koja se u Popovači sada održava već četvrt stoljeća, a koja unazad 4 godine traje 3 dana. U organizaciji Tamburaškog orkestra Ratimir Joža Prostoli u Popovači je i ove godine organizirana tradicionalna manifestacija Proljeće u Popovači, koja ove godine obilježava svoju 25. godinu održavanja. 93. smo krenuli, znači, u proljeće sa ovom manifestacijom. Tada je to bilo zamišljeno kao jedna večer vina, muzike i tako. Mislim da smo evo 25 godina odradili neko kvalitetno. 25 godina Proljeća u Popovači, zaista vrijedna manifestacija i vrijedna godišnica i to je samo dokaz da je manifestacija Proljeća u Popovači izuzetno dobro pogođena, a pogotovo sadržajem i razlogom zašto je nastala. Manifestacija Proljeća u Popovači i ove godine traje 3 dana. Prvog dana održan je susret školskih zborova s područja Sisačko-moslavačke županije, kojem se vesele svi školski zborovi. Osnovna škola Sunja nastupala i prošle godine na istoj ovoj smotri. Glazbena škola Frana Lotke je pretprošle nastupala. Ove godine smo to nekako spojili. Tema je tradicijska glazba, jedna od zadanih pjesama. Suorganizatori Proljeća u Popovači su tamošnja turistička zajednica, sam grad te Sisačko-moslavačka županija, koja je glavni pokrovitelj upravo smotre školskih zborova. Zašto se županija odlučila na ovakav korak? Pa razlog je vrlo jednostavan. Ulaganje u mlade, pronatalitetna politika koju stalno propagiramo, koju stalno govorimo, je jedan od segmenata, jedan od dijelova upravo tog smjera razvoja naše županije. Manifestacija Proljeće u Popovači nastavlja se nastupom folklornih skupina te nastupom tamburaških orkestara iz cijele Hrvatske. Može se reći kako će u 3 dana održavanja te manifestacije publici biti ponuđen doista raznoliki kulturno-zabavni program. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama jer nakon vremenske prognoze slijedi emisija Izlet Express. Želim vam ugodnu večer.